Martin Raguž je kandidat za hrvatskog člana predsjedništva ispred HDZ-a 1990. Potvrdio je to danas nakon konvencije stranke na kojoj je predstavljena izborna strategija 90-ke te novih 2000 članova. Pa glavni razlog je jednoglasna odluka predsjedništva HDZ-a 1990 koja je održana neposredno prije ove sjednice na način dakle da postoji jedno čvrsto opredjeljenje da istrajemo na ovom putu promjene negativne politike. Želim reći dakle da je to zaista složen, odgovoran, zahtjevan izazov, da ću mu se posvetiti krajnje odgovorno, da sam svjestan odgovornosti i težine situacije, da naravno je to prostor u kome trebamo slati nove kvalitetne poruke, a ne koristiti prostor za obračun.